Dobar vam dan. Gledate emisiju Zlato ravnica i ovoga puta pripremili smo vam zanimljive teme o poljoprivrednoj proizvodnji kako u 2018. tako i u ovoj 2019. koja je pred nama i pozivamo vas naravno da ostanete s nama sve do kraja emisije. 2018. bila je godina od koje su hrvatski poljoprivrednici puno očekivali, no hrvatska poljoprivreda nije se značajnije oporavila u 2018. godini. Ipak u 2019. ulaze s optimizmom i ulaze makar sa nadom da će se oporaviti dio prodaje zbog toga što je pao PDV sa 25 na 13% za meso, jaja, povrće, voće i žive životinje. Hoće li uistinu biti tako, tek ćemo vidjeti. Nakon višegodišnje devastacije domaće poljoprivrede, posebice obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, 2018. trebala je biti barem godina stabilizacije i zaustavljanja negativnih trendova, ako ne već i bilo kakvog oporavka hrvatskog agrara. Klimatski nije loša protekla prva polovina protekle godine. Imali smo izuzetno dobre prinose i od jesenske sjetve i od proljetne sjetve. Cijene su negdje pratile, negdje nisu. I zasigurno po tome ćemo i pamtiti. Ekstremno, sa ekstremnim temperaturama, gotovo nikad u povijesti nismo toliko kukuruza skinuli da nije morao ići na sušenje. Dakle, sa tog pogleda bi mogli reći da je doista bila dobra godina. Nakon odličnih prinosa tijekom ljetne žetve većine ratarskih kultura, uslijedilo je vrlo sušno 2,5-mjesečno jesensko razdoblje. Jesenska sjetva opet se ne pamti. Dakle, krenili smo negdje početkom u 10. mjeseca u jesensku sjetvu, pa gotovo 2,5-3 mjeseca nije kiše palo. Pa imamo slučaj kojeg nismo, vjerovatno, ja se ne sjećam da smo ga imali takvoga unazad 20-30 i više godina, da pšenica koja je posijana početkom 10. mjeseca, evo tek sada, nakon kiša koje su došle pred novu godinu, polako počinje nicati. Dakle, imamo problem sa nicanjem jesenskih usjeva, ječma pšenice, uljane repice, pogotovo u istočnom dijelu Hrvatske, dakle, evo, baš u našoj županiji, Vukovarska županija. Kako će to završiti, ne znam. U 2018. usvojeni su između ostalog novi zakoni o poljoprivrednom zemljištu te o zabrani nepoštene trgovačke prakse u opskrbi hranom. Zakon o poljoprivrednom zemljištu koji je donesen, evo, koji je krenio proceduru, gdje poljoprivrednici i općine sumnjaju da li, koliko će on biti dobar, vrijeme će pokazati, zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi. Dakle, puno zakona i pravilnika što se tiče poljoprivrede je donešeno. Vidimo ubrzane natječaje koji se raspisuju za fondove ruralnog razvoja. Evo, dakle, godina je završila, ipak bih, kad bi se sve podvuklo, malo bolje od prosjeka. Po zakonskoj promjeni kojom su od 1. siječnja smanjene stope PDV-a s 25 na 13% za meso, jaja, voće, povrće i žive životinje, Brlošić kaže kako se zbog toga očekuje povećanje prodaje tih namirnica na domaćem tržištu. Dakle, evo problem kako poljoprivrednici komentiraju, imali smo prije nekoliko godina smanjenje PDV-a na ulazne troškove mineralnog gnojiva u stočnu hranu, dakle koji je pao na 13% i negodovanje poljoprivrednika, dakle nešto je ostalo na 25%, nešto je palo na 13%, nije dobro. Ako se PDV smanjuje u poljoprivredi, dakle ako su to resursi bez obzira u primarnoj proizvodnji, sve ulaz i izlaz bi trebalo biti jednaka stavka PDV-a. Vidimo ovdje da je vlada sa 1.1. ove godine donijela uredbu o smanjenju PDV-a za određene poljoprivredne proizvode, pa vjerujemo da će oni potaknuti potrošnju. Nadamo se, evo, potaknuti da će se više kupovati, dakle postaće malo nešto veća potražnja i da li će u tome poljoprivrednici što dobiti ili neće vrijeme, to ćemo vidjeti. Dakle, nije smanjen PDV samo za domaću proizvodnju, već i za svu proizvodnju koja dolazi unutra. Dakle, nešto baš posebno od toga poljoprivrednik zasigurno neće osjetiti. Kako su onda općenito prognoze ratari, stočari, da će u 2019. preživjeti ovi koji su uspjeli pregurati 2018. Pa puno je poljoprivrednika odustalo od proizvodnje, jedan dio je se još uvijek bori, opstaje, produžuje, pa i u pitanju PDV-a, ono, jedino što nam pomaže, ne moramo u nekom trenutku kada se nabavlja platiti na sve 25%, dakle ipak nešto manje novaca moramo potrošiti da bi zasijali, kupili poljoprivredne površine.
a sigurno je da konkurencija koja nam dolazi izvana ulaskom u Europsku uniju, koji su primali 50 i više godina potpore, sigurno da mi ne možemo biti konkurentni kao oni. Evo, koristimo fondove, fondovi su nažalost koriste izuzetno mali broj poljoprivrednika, mjereći na nekoliko tisuća, a u upisniku nas ima oko 160 tisuća. Kako je saživio taj novi zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi u praksi? A evo, jedino što mi ovdje kao poljoprivrednici vidimo kod organizatora proizvodnje, povećani broj papira kojeg moramo potpisati. Dakle, puno toga se potpisati jer i oni na neki način se boje da li su imali kontrole. Sve živo se sada mora staviti na papir, potpisati. Da je nešto bolje, ne, pa možda, evo, svi se onoga drže da je rok plaćanja do 60 dana i svi na neki način potpisujemo nekakve sporazume da će ta roba biti plaćena u 60 dana. I ribnjačarstvo je u Hrvatskoj u velikim problemima. 2018. nastavljen je taj pad uzgoja slatkovodne ribe, tako je proizvedeno oko 2300 ili 2500 tona ribe u slatkovodnim uzgajalištima, a što je mnogo manje nego što je to bilo slučaj prije Domovinskog rata. Gospodin Opačak, kratki presjek, rezime ribnjačarstva na ovim našim područjima u 2018. godini. Pa mogu reći da je proizvodnja slatkovodne ribe u šaranskim ribnjacima u 2018. godini, bar prema izlovu, jesensko-zimskom izlovu, bila dosta loša, odnosno trend je pada proizvodnje u Republici Hrvatskoj. Tako da očekujemo ove godine negdje oko 2300 do 2500 tona slatkovodne ribe, što je relativno s obzirom na resurse vrlo mala, odnosno niska proizvodnja. Treba reći i naglasiti da Republika Hrvatska ima ukupno 14.088.000 hektara, skoro 15.000 hektara. Tako niska proizvodnja nije bila, mogli bismo reći, od Drugog svjetskog rata na ovim prostorima. Resursi su ostali isti, a proizvodnja u odnosu samo na pred Domovinski rat je pala negdje za 4 puta. Tako da, nažalost, ne možemo reći da je stanje u proizvodnji slatkovodne ribe na šaranskim ribnjacima dobro, već je vrlo loše. Evo, projekcije za 2019. može se nešto tu popraviti, pogotovo u sprezi ili korištenjem raspoloživih EU fondova, kako je to i do sada evo bilo? Pa treba naglasiti da mi ulaskom u Europsku uniju 2013. godine donesen je operativni program, strategija i tako dalje, i mora se znati isto tako da naša cjelokupna poljoprivreda, pa tako i grana ribarstvo, pripadaju zajedničkoj europskoj politici, ribarskoj politici, i donešeno je do sada niz mjera iz uprave ribarstva, odnosno Ministarstva poljoprivrede, koje su donekle iskorištene iz EU fondova. Poučena su određena sredstva, nešto je uloženo u ribnjake, u rekonstrukcije, u nabavu opreme i tako dalje, ali sve je to nedovoljno, tako da bi se postigla jedna zavidna visoka proizvodnja, bar ono što smo imali, ajmo reći, 2008. 9. 10. oko 6 do 7 tisuća tona, a i operativni program koje smo donijeli 2013. godine do 2020. godine je predviđeno negdje oko 5000 tona proizvodnje. E, kad bi bar dostigli tu razinu, donekle bi bili zadovoljni. Međutim, hrvatsko slatkovodno ribarstvo treba puno više znanja, puno više suradnje proizvođača sa znanosti, sa strukom. Treba pametno uložiti novac kako bi se ta proizvodnja, ajmo reći, u idućih 3 do 5 godina podigla na zavidnu razinu, a to je bar 10 do 12 tisuća tona, ono što objektivno bi mogli dati slatkovodni ribnjaci Republike Hrvatske. Kakva je situacija na ovom području istočne Hrvatske, kakva je situacija konkretnije, ako ste upoznati sa stanjem u Miholjcu, u Orahovici? Pa što se tiče PP Orahovice, ona
ima negdje u zakupu, odnosno koncesiji, skoro 6000 hektara ribnjaka u Republici Hrvatskoj. Stanje u Donjem Miholjcu, koliko mi je poznato, nije sjajno. Bilo je tu i određenih objektivnih problema, više sile ili bolesti koje su se pojavile u zadnjih nekoliko godina. Jedan opasan virus je u hrvatskim slatkovodnim ribnjacima doprinio da je proizvodnja takva, ali to je viša sila. Ovdje u Belju, odnosno na ribnjacima u Baranji, se rade određene rekonstrukcije. Dakle, zakupoprimci Pepe Orahovica ulaže dosta sredstava u rekonstrukciju, u revitalizaciju, popravak hidrotehničkih objekata, kako bi se stvorili preduvjeti za normalnu ribnjačarsku proizvodnju. U Našicama se također dosta ulaže i evo, uz nekakav rad, kapital, znanje, vjerujem da će doći do puno boljih rezultata nego što je to danas. Evo, u okvirima Europske unije je Češka prednjačila u proizvodnji šarana, šaranskoj proizvodnji. U čemu je tu neka tajna, u čemu je eventualno formula i što bi se moglo možda preslikati u našim uvjetima? Pa u pravu ste, Republika Češka ima stabilnu proizvodnju od 20.000 tona slatkovodne ribe na svojim ribnjacima. Oni imaju i gotovo 40.000 hektara. Evo, samo kad spomenem da je njihova srednja ribarska škola u Vodnjanu stara gotovo 90 godina, da imaju nekoliko fakulteta, institucija koji usko surađuju sa proizvođačima, ima reda, imaju strategiju, imaju operativu, imaju znanja, pametno ulažu svoj kapital i samo na taj način, i to je formula, vjerujem, i za hrvatsko slatkovodno ribarstvo, i oni nam mogu poslužiti kao ogledni i ugledni primjerak kako se treba raditi. Evo, Hrvatska kao pomorska zemlja i zemlja sa velikim rijekama i dovoljno, možemo reći, površina ovih slatkovodnih površina. Svejedno je navodno potrošnja ribe po stanovniku godišnje više nego skromna, možda svega nešto oko 8 kg. Od toga, navodno, stručnjaci kažu da je čak samo oko 1 kg slatkovodne ribe. Da. Ukupna potrošnja ribe u svijetu trenutno je oko 22 kg po stanovniku, to je prosjek na 7,2 milijarde ljudi. Visoke europske razvijene zemlje poput Portugala, Španjolske, Islanda i tako dalje, Francuske, troše 60 do 70 kg. Hrvatska troši trenutno 9 kg per capita, dakle po glavi stanovnika. U strukturi te potrošnje, u pravu ste, slatkovodna riba sudjeluje sa svega 0,8 kg, odnosno oko 1 kg, što je nedovoljno, ali to je puno kompleksniji problem. Problem je nedostatka one slatkovodne ribe kvalitetnije na tržištu. Tu treba govoriti o diverzifikaciji proizvodnje, odnosno marketinškom konceptu proizvođača koji se ne poštuje. Dakle, ne proizvodi se ono što bi kupci htjeli, a ono što bi htjeli nedostaje ili je preskupo. Tako da nam je ostao šaran od slatkovodne ribe dominantan i u proizvodnji od 80%, a tako je i struktura na tržištu. To dopunjuju ribe iz ulova, ali gospodarski ribolov je u Republici dozvoljen samo na Dunavu i Savi i donekle se iz tih resursa popunjava tržište, odnosno one vrste ribe koje nedostaju u šaranskim ribnjacima. Sve u svemu, puno treba uraditi, puno treba zajedništva, ponavljam, pameti i kapitala da bi se došlo dugoročnim mjerama uz pomoć Europske unije do nekih pozitivnih pomaka i dobrih rezultata. Evo, za kraj razgovora, cijena recimo šarana na domaćem tržištu, koliko je ona optimalna ili visoka, prihvatljiva, manje ili više za kupce? Pa to je stvar tržišta, ponuda i potražnje, to je normalno. Trenutno po
nekakvim proizvodnim cijenama ili cijenama koštanja koja je negdje između 10 i 12 kuna. Šaran je u veleprodajnoj cijeni oko 20 kuna. Kad bi to usporedili, u ribarnicama je negdje od 25 do 30 kuna za u maloprodaji. Kad bi to usporedili sa europskim cijenama, onda je to iznad prosječnih europskih cijena koje su oko 2 eura na veleprodajnim trgovinama, u veleprodajnim trgovinama. Ali opet se vraćamo na onaj izvor zašto je to tako, a to je zato što je nedostatna proizvodnja i čim je nečega manjak na tržištu, naravno da cijene idu gore i prognoza je vjerojatno i za ovu godinu, s obzirom kakva je bila proizvodnja, da će i u 2019. godini možda cijene šarana čak i porasti, jer za domaću našu ribu interesa imaju čak i Poljaci koji dolaze iz Gdanjska, znači negdje od 1500 km po šarana iz Slavonije. To dovoljno za sebe govori koliko je nedostatak ribe u cijeloj Europi, jer Europa uvozi za svoje potrebe oko negdje 65 do 68% godišnje da bi pokrila i namirila potrebe svojih stanovnika, a to je oko 500 milijuna ljudi na tom tržištu. Zima je vrijeme oskudnije ponude na tržnicama, no i dalje možete pronaći sve što vam je potrebno za jedno toplo varivo ili pak juhu, a ovoga zelenog četvrtka na Osječkoj glavnoj tržnici poruka i pouka je bila o juhi od kamena, koja nam donosi pouku kako se svi trebamo odgovornije odnositi prema hrani, a to je bila i glavna pouka projekta Domaća hrana za domaće ljude, čiji je nositelj bila Osječka glavna tržnica. Kelj, poriluk i celer tek dio su ponude na Osječkoj glavnoj tržnici. Iako vani vladaju minusi, vrijedni poljoprivrednici sada nude plodove svoga rada u jesen. Posijali smo kelj, kupus, posadili u stvari, kelj, kupus, karfiol, pa mrkva, peršin, standardno i celer i tako. Evo, sve ove namirnice koje ste naveli iznimno su pune vitamina, svih preporučuju zimi koristiti. Kakva je potražnja kod kupaca? Pa potražnja je dosta dobra. Sve što donesemo, sve prodamo, tako da sve je dobro. Koliko je dobro pokazao i primjer takozvane juhe od kamena, a legenda kaže kako su nekada davno tri putnika bila gladna i tražila putem donacije od nepoznatih ljudi. Ali ništa nisu dobili jer su ljudi bili u strahu od nestašice hrane. Pouka ove priče je da se trebamo svi odgovorni odnositi prema hrani, što je i poruka projekta Domaća hrana za domaće ljude, u kojem je nositelj bila Osječka tržnica. Osobito podizanje svijesti o tome da postoje ljudi u potrebi kojima bi trebalo pomoći, a istodobno postoji i još uvijek velika količina hrane koja se odbacuje. Znači, tu spojiti te dvije priče, premostiti tu neodgovornost i naći rješenja ove da se pomogne onima koje treba, s druge strane da oni koji imaju ne razbacuju previše. Zapravo priče o hrani, od kojeg god točke da krenete, možete doći do zanimljivih zaključaka. Jer globalno priča o hrani nam pokazuje svu težinu neravnoteže u svijetu. I zato mi na Zelenom četvrtku promoviramo ekološke standarde koji su vrlo bitni da se ta ravnoteža ponovo uspostavi. U okviru projekta Domaća hrana za domaće ljude nastojalo se stvoriti mrežu u okviru koje su povezani oni u potrebi sa proizvođačima hrane koji nekada na kraju radnog dana imaju i viškove koji su još uvijek ispravni, no bacaju se.
Kako bi sve bolje funkcioniralo, razvijena je i posebna mobilna aplikacija. Gledali ste emisiju Zlato ravnica, mi vam novi susret zakazujemo točno za tjedan dana. Do tada lijep pozdrav i ostanite naravno uz program Osječke televizije.